Dobar dan, dragi gledatelji, dobrodošli u međureligijski magazin Duhovni izazovi. Vjera je osobni izbor pojedinca koji čini zajednicu, a u njoj se podrazumijeva religijska pluralnost. Ravnoteža odnosa između religijskog i sekularnog jedina može jamčiti kvalitetan suživot svih stavova i uvjerenja u društvu. Evo što vam na tom tragu donosimo u današnjoj emisiji. O ulozi religije u javnosti raspravljalo se na tribini Javna vjera. Istražili smo kakvo je duhovno stanje u gradu Zadru. Donosimo poruku muftije Hasanovića uoči početka mjeseca Ramazana. Religija, odgovornost, pomirenje i tranzicijska pravda naziv je međunarodne konferencije održane prošlog vikenda na Osječkom evanđeoskom teološkom fakultetu. Naglasak je bio na pomirenju i pravednosti, a cilj odgovoriti na pitanje kako graditi društvo u postkonfliktnoj situaciji. Koliko i kakva može biti uloga religije u društvu budućnosti i kako razvijati političku teologiju, tek su dva od mnoštva pitanja koja su zaokupila stručnjake iz različitih vjerskih zajednica. Stoga je posebno zanimljiva bila panel diskusija pod nazivom Izazovi kontekstualne i kritičke teologije i religije u kontekstu normalizacije odnosa u regiji. Kako razvijati političku teologiju koja će korektivno djelovati na temelju nekih etičkih uvjerenja i doprinositi ne samo pomirenju među narodima i vjerama, nego i pravednijem društvu gdje će crkve i vjerske zajednice ponašati se odgovornije, a biti na neki način i savjest i proročki glas u široj društvenoj zajednici koji poziva na izgradnju društva mira i pravednosti. Odnosi religije, povjerenja, odgovornosti i pravde deficitarni su pojmovi kada im se pristupa s religijskog aspekta. Stoga su konferencija u Osijeku i sudjelovanje pripadnika različitih vjerskih zajednica itekako važni, jer pokazuju što sve i na koji način religija može učiniti. Imamo različite primjere iz drugih zemalja na koji su pripadnici religijskih elita učestvovali u veoma delikatnim procesima, ipak veoma važnim za rasvetljavanje svih zločina. Iako je opća ocjena da je u proteklih 10 godina učinjeno mnogo i da postoje razne ekumenske inicijative u kontekstu pomirenja, promoviranja etike i pravde, još uvijek ostaje mnogo prostora za djelovanje u budućnosti. Stoga mislim da je ovaj skup izuzetno bitan, odnosno da se vidi, da se govori o političkoj teologiji i koji je mjesto i uloga političke teologije u procesu tranzicionalne pravde, u procesu pomirenja i šta ima o tome da kaže teologija, jer svakako ima, to smo vidjeli u raznim društvenim kontekstima, počevši od Južne Afrike, u Njemačkoj, 70. godina, 80. godina u Latinskoj Americi i teologije oslobođenje, tako da mislim da je došlo vrijeme i da mi ovdje govorimo o političkoj teologiji. A teologija, kažu sudionici, definitivno ima što reći i treba to reći. Ali što je to specifično što kršćanska teologija može reći o tome? Ja bih to sažao ovako. Bog je subjekt pomirenja u koji čovjek ulazi i Bog daruje čovjeku, ako želi, oproštenje. Time čovjek postaje novo stvorenje koje onda taj dar šalje dalje. Specifično toga dara, to je u filozofiji zadnjih godina i u teologiji mnogo raspravljeno o tome, da se taj dar ne poništava samim darivanjem, nego se on zapravo umnaža. To bi bio recimo takav, ja bih nazvao, teološki pristup pomirenju i praštanju koji mi trebamo forsirati jer ljudi ga traže, ljudi ne nalaze rješenja. Psihološki odgovori na rat kao i sociološka rješenja postoje. Teološka također postoje, ali kako još nisu dovoljno razmatrana, ovakve su konferencije put kojim treba ići da bi se za njih čulo. A kakva je uloga religija u procesu pomirenja u regiji i koja je njihova odgovornost za sukobe, pitali smo i građane u današnjoj anketi. Kako vi vidite ulogu religije u procesima pomirenja na našim prostorima? Treba ekumenizam postići na svim razinama, ja sam za to, pomirenje svih crkava, jer bez toga bit će i dalje rata. Mislim da oni rade sve na tome da nema pomirenja. Zašto mislite? A zbog toga što više gazda ili divide et impera, to bi vi trebali znati. A bilo bi lijepo, veliki bi bio preokret u našim glavama, u dušama naročito, kad bi rekli idemo, jedan je Bog, a razni su prilazi. Pa vjerujem da je velika uloga, ali nisam sigurna koliko zapravo utječe pozitivno.
s obzirom da se događaju određene nesuglasice među narodima upravo zbog religije, tako da eto. A imaju li religije odgovornosti za sukobe koji su se dogodili ovdje na našim prostorima? Za sukobe? Pa ja mislim opet, ako si vjernik, da je religija učinila svoje. I sjećamo se onih govora, ako je tebi neko zapalio kuću, oprosti mu, nemoj ti njemu i tako dalje. Na mene je to djelovalo. Nekad zbog